dragi prijatelji, štovani branitelji, dame i gospodo, gosti, evo sve vas skupa i ja još jednom pozdravljam. I kao prvo čestitam braniteljima dan branitelja, ali i ovaj dan smo počeli sa prisjećanjem 31 godina na ovaj događaj za zaustavljanje tenkova u Polovu, događaj koji je snažno odjeknuo u cijelom svijetu. Zašto je odjeknuo? Zato što je narod Golorg zaustavio toliku željezariju, tenkove i ostalo oružje što su sve posjedovali. Šta je presudilo u tom vremenu, ta iskra i želja i volja hrvatskog naroda iz Hrvatske prenula se na cijeli hrvatski narod na čelu sa doktorom Tuđmanom. Želja i volja u prvom redu za slobodu i želja i volja za državom svojom u kojoj će odlučivati o svojoj sudbini. I ta želja i volja i zajedništvo su svakako bili kamen temeljac bez kojega ne bi se ni stvorila hrvatska država, a ne bi ni mi došli do ove slobode na ovim prostorima, jer mi da ne ukoličavamo i danas nismo došli do konačnih ciljeva, imamo tu slobodu što je svakako primarni cilj i najvažnija stvar. Evo, slušali smo danas i biskupa Perića u Pologu, to je temeljna stvar ljudima da imaju nekakvu slobodu. I svakako evo, do te slobode smo uspjeli nekako doći. A ostale političke ciljeve i da danas znamo svi da pogotovo evo, u zadnje vrijeme su gorući problem za nas na ovim prostorima Hrvate i pokušavamo na neki način da kroz institucije dođemo do rješenja i naših ovih pitanja institucionalnih rješenja, rješavanja prava hrvatskog naroda kao svi ostali. Mi ove događaje obilježavamo, evo, naša institucija grada i Europskog vijeća je pokrovitelj ovih događaja, a šta znači mi smo podržali naše udruge i naš odbor za branitelje i oni su otiskali ovaj cijeli protokol i mislim da ovo dosta dobro izgleda i za u buduće da se na ovaj ili sličan način i dalje obilježavaju ovi događaji. Kakav je smisao uopće obilježavanja obljetnica, rođendana i tako i ovakvih političkih nekih događaja, povijesnih. Smisao je da se ne zaboravi, jer vrijeme čini svoje, mladi, starije generacije odlaze, a mladi, ako im se to na neki način upečatli, ne prikaže i pokaže, evo kad vidite ovih koliko stjegova ovdje ima, ja sam bio svjedok tog vremena, znao sam da ima puno postrojbi, ali da je ovoliko ima, nismo ih nikad ni brojili i to je svakako jako neka detalj bitan da bi na neki način se evo i danas ovi mladi razmišljali o tim vremenima i događajima. Naša ta turbulenta povijest, nažalost, traje i dan danas, ali mi i nemamo pravo na odstupanje, mi moramo i dalje biti ustrajni u toj borbi za ostvarenje svih tih prava. Mi imamo jedan problem u ovoj državi, što smo u toj manjina, i a ovi naši politički partneri koriste se matematikom manjinskom i zagovaraju neke sustave uređenja nekakve visokih demokracija gdje su sa velikom tradicijom jedan čovjek, jedan glas i tu svakako mi smo u problemu. Da bi se na neki način i dalje koliko toliko nosili sa tim problemom, mi i dalje moramo biti organizirani kao narod na sve moguće načine, odgovoriti svim izazovima
jer ćemo na taj način ostati u ovoj političkoj utakmici koja je uistinu nepoštena i nepravedna i s nadom da ćemo u nekoj konačnici doći do naših prava kao i ostali narodi. Ja sam uvjeren da mi i danas imamo i snage, i volje, i pameti, i mudrosti, i iz svega ovoga što je iza nas, i ne samo ovih zadnjih 30 godina, nego i više, da ćemo znati i dalje voditi ovaj narod na tom konačnom nekom cilju. Vjerovatno će to i potrajati, vjerovatno mi nećemo ovi možda stariji ni zapamtiti nekakva idealna rješenja s kojim ćemo mi biti zadovoljni maksimalno, ali korak po korak moramo dolaziti do tih rješenja. Da bi došlo do rješenja, rekao sam, treba nam zajedništvo, moramo djelovati kao organiziran narod i uvijek biti spremni na sve izazove koji su pred nas. Evo, ja što se tiče čovjeka koji je svjedok tih svih 31 godinu, šta mogu reći, evo vama braniteljima, treba reći uvijek jedno veliko hvala za sve što ste učinili, a učinili ste herojska djela, kako to neka pojedinci banalizirali, a naravno i hvala i obiteljima poginulih branitelja koji su izgubili najmilije i sve nam to treba biti poticaj da bi i dalje ustrajali u toj našoj, evo da ponavim po koji put, u toj našoj borbi do nekakvog našega cilja. I želim vam svako dobro i živjeli, vidimo se ponovno.